Inteligentni parkirni sustavi. Naša Smart City rješenja temelje se na upotrebi ICT tehnologija i internetskom povezivanju svih objekata, a pomoći će gradovima evoluirati u pametne gradove budućnosti i riješiti im veći dio problema vezanih uz prometnu zagušenost i onečišćenje okoliša. Uvođenjem pametnog sustava za upravljanje parkirnim mjestima povećat će se sigurnost i kvaliteta života. Vlastitim proizvodima, kao i proizvodima renomiranih partnera, nudimo kompletna rješenja za nadzor i naplatu parkiranja, uključujući senzore zauzetosti, senzore detekcije ulaska i izlaska, rampe, te sustave za izdavanje i naplatu parkirnih karata. U sustavu pametnih gradova razvili smo patentiranu senzorsku tehnologiju koja u svim prometnim i vremenskim uvjetima daje pouzdanu informaciju o raspoloživosti parkirnih mjesta na svim vrstama parkirnih površina. Svaka Smart City inicijativa bilo gdje u svijetu prilika je za uvođenje naših rješenja i pametne ICT infrastrukture.